Evo, dobar dan svima. Drago mi da mogu biti ponovo na danu otvorenih vrata Javne vatrogasne postaje Zagreb, jer sam svake godine do sada bio, tako da evo, nisam ni ove godine propustio. Zagreb je osnivač oko 340 gradskih ustanova koje financiramo iz proračuna. Znači, Javna vatrogasna postaje jedna od 340 gradskih ustanova, ali rekao bih vjerojatno najomiljenija građanima. I ono, stvarno mi je drago da svake godine uspijevamo povećati proračun Javne vatrogasne postaje i za nabavku novih vozila i za zapošljavanje dodatnih vatrogasaca. Sada je zapošljavanje još 16 vatrogasaca u tijeku. I evo, ono što mi je jako drago, da smo potpisali kolektivni ugovor nedavno, prije nekoliko tjedana, za najveće povećanje plaća u Javnoj vatrogasnoj postaji do sada od jednog u povijesti. Tako da, evo, to naši vatrogasci zaslužuju. Ovo je daleko, ovo je vatrogasna postaja Zagrebu je daleko najveća postaja po broju intervencija u Hrvatskoj. Ne samo da interveniraju u Zagrebu, nego pomažu uvijek drugim dijelovima Hrvatske. Ove godine, ovo ljeto, u požarnoj sezoni su bili u Dalmaciji. Dobili su brojne nagrade za poduhvate nakon potresa i u Zagrebu i u Sisku. Tako da doista, evo, oni to zaslužuju i mislim da će i dalje biti jedna najomiljenijih gradskih ustanova u Zagrebu.